Pa evo, zaista srećom kuća je ostala neoštećena. Ovaj prostor ovdje je već i prije 50 godina poznat kao klizni teren. Tu postoji klizište, međutim, očigledno da su bile ogromne kiše ova dva dana u Nikšiću i voda je dolje u zemlju prodrla i došlo je do pomjeranja ovdje ovog prostora. Srećom, ovaj jedan je dio pomjeren, sklizo je i tu smo doveli poznate i geologe koji će dati predlog kako da se ovaj problem riješi. Nezgodan je teren, teško je doći, moramo neku mašinu na neki način dovesti ovdje da bi prokopali ovaj prostor, došli do tvrdoga terena i onda odlučili na koji način da se to rešava. Jer rešavanje klizišta je vrlo specifično, ne smije se dirati jer može svaki neki takav pokušaj može da izvede novo klizište, jer ovaj teren praktično skroz do brda je podložan klizanju. Ali nadamo se da ćemo uspjeti to nekako da vidimo da riješimo. Bitno je da se zaštiti dalje pomjeranje ovoga terena prema kući, da kuća se zaštiti, ovaj prostor ćemo morati nekako da zaustavimo.